je demonstracija laboratorijske vježbe iz električnih mjerenja za drugi razred tehničara elektroenergetike. Danas ćemo raditi laboratorijsku vježbu mjerenja zavisnosti struje od otpora pri stalnom naponu ili I jednako FODR u jednako konstantu. Iz naslova se vidi da se ova vježba odnosi na ovaj zakon, jedan od osnovnih zakona elektrotehnike. Sada ćemo da pokažemo osnovne dijelove, odnosno opremu ove vježbe. Spojna šema je u potpunosti ista kao i za prirodnu vježbu, a također je i potrebna oprema ista. Razlika je u tome što nam u ovoj vježbi je neophodno potreban regulacioni otpornik, a u prošloj vježbi nam je neophodan bio regulacioni transformator. Upotrijebljeni voltmetar i ampermetar su analogni instrumenti. Potrebno je prilikom očitavanja na njima posebnu pažnju posvetiti, odnosno obratiti na položaj mjernih preklopki. Upotrijebljeni ohmmetar je digitalni i naravno očitanje na njemu je prilično jednostavno. Osim ovih instrumenta potreban nam je regulacioni transformator, a da bismo izvršili mjerenja sa manjim naponom od 230 V. Ja sam ovdje koristio trofazni regulacioni transformator jer sam morao, odnosno imao sam ga na raspolaganju, a pri izvođenju vježbe koristio sam monofazni napon, naravno zahvaljujući maketi sa automatskim osiguračima i odgovarajućim priključnicama, a koju ste vidjeli na početku videa. Vrijednost električnog napona je neophodno sniziti iz razloga da bismo mogli imati veći raspon od najmanje do najveće vrijednosti otpora, odnosno struje. Od sve ove potrebne opreme najosjetljiviji je laboratorijski regulacioni otpornik. I cijela je vježba urađena praktično gledajući da jačina struje ne prijeđe graničnu vrijednost struje koju može podnijeti ovaj naš regulacioni otpornik s kojim sam radio. Vi ćete u svojim izvještajima za ovu vježbu trebati upisati tipove svih potrebnih instrumenta, kao i očitanja svih instrumenta u svim mjerenjima koja upravo gledate i iste je unijeti u tabelu. Ovo je jedan od kriterija za dobijanje bolje ocjene. Dalje, na osnovu podataka iz te tabele ćete na milimetarskom papiru nacrtati karakteristiku RI, naravno u odgovarajućoj razmjeri, primjer ću pokazati. Vi ste već ovo radili za neke od prošlih vježbi, ali ću svejedno ponoviti vam. Na vrhu milimetarskog papira ćete napisati naslov vježbe, ispod ćete unijeti tabelu sa očitanim vrijednostima struje i otpora. Da kažem da proizvod jačine električne struje i električnog otpora je električni napon, što znači da bismo u svakom mjerenju trebali imati istu vrijednost kad pomnožimo struju i otpor. Vi ćete izvesti zaključak da li je to baš tako i zbog čega. Ja ću vam uraditi primjer za dva mjerenja, i za prvo i za posljednje mjerenje, i tu ću vam pokazati i napisat ću način određivanja razmjere, a vi ćete naravno uzeti drugačiju razmjeru u svojim izvještajima. Osim ovih podataka koje sam uradio za ovu vježbu, dajem vam i milimetarski papir koji sam sačuvao, naravno sa drugačijim vrijednostima, ali da biste mogli da vidite kako to izgleda, znači ta karakteristika koja će i kod vas trebati slično da izgleda. Napominjem da sve bi trebalo da bude estetski lijepo i uredno. Dobar dan. Pa ću sad pokazati, koristeći ovaj video, učitat ćemo vrijednosti, znači ovu 854,0,015 sam vam već učitao, pa ćemo ići na sljedeću, tu je
685, ovdje je struja malo porasla, znači otpor je 685, a struja je 0,02. Ovdje se očitavanja vrši na ovoj crvenoj skali, to sam vam već bio napisao, znači na ovim lijevo brojevima ovdje 20, 15, 10, 5 i znači ovamo, a očitavanja, evo, neki su rekli da se ne vidi gdje je sad preklopka i tačno je da se ne vidi. Međutim, već na sljedećem mjerenju će se vidjeti da je na 0,25, što znači da mora i ovdje biti na 0,25, ne može biti na 2,5. Znači, to sam napisao, pa sljedeće, treće mjerenje je 500 ohma, a struja je opet porasla i sada se vidi da je jedna preklopka na 0,25 crveni, jer crveni je izmjenična veličina, znači ne bijeli nego crveni. Ovdje je struja 0,03 ampera. Sljedeće mjerenje je 150, otpor 158,1, a struja je na jedinici 2,1, na 10 stvari, 1, da. Što znamo iz raščlanstva mjerenja, da ćemo sad to. 158, 120 ohma, 120,2, a sad sam prebacio preklopkove, te daje na 2,5 ampera i očitavanja vrši se i dalje na istoj skali, samo su sada 10 puta veća. Sada je ovdje struja 0,13. Imamo sljedeće mjerenje, 50,3 ohma, a struja je 0,3. Možete, evo, baš ovako kao što ja radim, tako što vi trebali. Sljedeće mjerenje je otpor 33,5 ohma, a struja je 0,45. Ovdje je broj, veći podiok je broj 5 ovdje, znači 0,45, jedan podiok ispod to. I još 17,9, tu je struja 0,9, to sam već uradio, ostalo je mjerenje 25 ohma, 25, a struja je 0,65. 0,65. Stane. Dobro. Sad ćemo koristiti ovu razmjeru koju sam već pokazao prošli put i uzet ćemo litron. Evo, prvo ćemo razmjeru da uzmem, recimo, otpor, on je prvi. Dobro. Konstanta za razmjer otpora je, evo ova, crveno je zaokruženo. Konstanta za predstavljanje strujnih veličina vrijednosti je ova. I sada, znači, svaku ovu našu struju i otpor ćemo množiti sa ovom ili ovom konstantom. Znači, za otpor. Otpor 685, R2, R3 jednako 500 ohma, R4 158,1 ohm, R5 120,2 ohma, R6 50,3 ohma, R7 33,5 ohma,
R8, 25, R9 i R1 sam riješio. I ovdje sad mogu da predstavim koliko to odgovara sada, recimo, milimetara na našem papiru. Bilo je pitanja otkud meni 130, 130 sam dobio jer tu sam predstavio karakteristiku, znači tu negdje maksimalno mogu sam uzeti 140, čak i 150, ali eto tu sam smatrao da je negdje, da će biti fina, estetski lijepo urađena karakteristika, niti prevelika, niti premala. Odgovara milimetara, odgovara. I sada množimo jednostavno. Znači, naša ova konstanta je 0,152 puta 685, to će biti, znači, prvo ćemo 685 puta, nećemo 685 konca, znači prvo ću 675, dobro sam bio početno, 1, 104, znači 104, 12 mm će nam to biti. Ovdje je 500, znači puta 500, jednako 76 mm. Ovo je 158,1 jednako 24,03, pišem 120,2 jednako 18,27 mm, 50,3 jednako 7,65 mm, 33,5 puta 0,152 jednako 5,092 mm i 25 tona puta 0,152 je 3,8. Isto ovo u potpunosti, analogija za struju. Struje su 0,02 ampera i 3, 0,03 ampera i 4 je 0,1 amper i 5 je 0,13 ampera i 6 je 0,3 ampera i 7 je 0,45 ampera i 8 je 0,65 ampera. Isto to sada koliko odgovara milimetara, znači ovdje je konstanta 188, znači konstanta će biti, konstanta je 188,89 milimetara po amperu, to množimo sa 0,02 ampera i dobijamo koliko je milimetara, sad ću to izgledati. Znači još jednom, ovo je konstanta maksimalni milimetri kroz maksimalna struja. Ovo se sve može upotrijebiti i za bilo koju drugu karakteristiku, odnosno uzmanje razmjere. Znači, ovdje ćemo 0,02 puta 188,89 jednako 3,78 mm i 3 je 0,03 jednako 5,67 mm, 0,1 to neću množiti, 18,89 mm, 0,13 ćemo množiti, 0,13 jednako 24,26 mm, 0,3 to je 56,67 mm, 0,45 jednako 85 mm, 85 mm i 8 je tačka 65 jednako
122,78 mm. Znači, to su vrijednosti milimetara na koje ćemo nanijeti na naš milimetarski papir i u presjeku linija ću dobiti određenih još 7. Znači, iz videa sam izvukao ove vrijednosti i popunio tabelu za otpor i struju. Nacrtao na milimetarskom, znači, sistem. Krajnje vrijednosti sam nacrtao prošli put, odredio konstantu, odnosno razmjeru, i evo ovdje ću objasniti ponovo, pošto neki pitaju šta je ovo 130, šta je, otkud mi to. Znači, to je jednostavno došlo sa raspoloživog prostora. Znači, imam 13, evo mogao sam uzeti 14, nisam. Znači, 130 mm sam uzeo da mi bude otpor, maksimalni otpor 854 ohma. Kada to se podijeli, dobije se 0,152. S tom vrijednošću množimo i dobijamo vrijednosti u milimetrima koje predstavljamo na našem milimetarskom papiru. Pa ću ja sada to i predstaviti. Znači, drugo mjerenje je otpor bio 104, znači 4680, evo ga ovdje, a pišem vrijednost u ovima, znači ne u milimetrima, nego u ovima, 685. Treće mjerenje je 76, 2, 4, 6, 7, 76 mm, a pišem vrijednost 500 ohma. Sljedeće mjerenje, znači 158,1 mm, 24,03, pišem 158,1. Ovdje će sad malo biti možno s ovim pisanjem. Nekako ćemo se snaći. Sljedeće mjerenje je 120,2, 18, znači 18,27, 120,2, pa onda 7, već ovdje, zahvaljujući tome što sam ovaj broj napisao velikim, maltene ne mogu da ga napišem, bit ću da tu popraviti, znači 7 mm, 7,65, znači malo vamo. Sljedeće mjerenje je 5 mm i sljedeće je 3,8, znači ovo, to je gužva, ne mogu to ni predstaviti, možda je moglo ispod. To je to što se tiče otpora. Što se tiče struje, što se tiče struje, znači potpuno isto, 170 mm, 2, 4, 6, 80, 12, 14, 16, 17, 170, struja 0,9, pišem 0,9. Podijelimo ta dva broja, dobijamo 188,9, to je konstanta za struju. Evo je, množimo sva ova pokazivanja struje sa konstantom i dobijamo vrijednost u milimetrima koje treba predstaviti, znači, na milimetarskom papiru. Krenut ćemo, znači 5,67, znači tu ovdje pišemo, u stvari ima ova ispred 3,78, znači negdje oko 4. Ovdje nisam upisao ni ovu prvu, 0,015, pa onda 0,02, 0,02, ovdje je sad malo, nije malo velika gužva, 0,03, ali će biti gore više prostora. I sada 18, znači 10, 18 zarez, ovdje, to je struja 0,1, pa onda 24, 24,5, struja je 0,13, pa onda 56, 1, 2, 3, 4, 5, 56, ovdje, 0,3, pa 85, 6, 7, 8, 85,
0,45 i 122. Znači ponovit ću 2, 4, 6, 8, 10, 12 i još 2 i još maličak 0,65 ampera. Znači sve sam prenio, sad treba određena mjerenja, povući crte i znači paralelno u presjeku struje i otpora dobijamo tačku, dobit ćemo 9 tačaka ove karakteristike i karakteristiku, spojimo te tačke, dobijamo karakteristiku. Evo, to ću ja sad uraditi, pa mogu ovdje sada sa slobodnom rukom, znači ovdje ne ide ta tačka, neće ove linije crtati, bude brže. 500 imamo s ovom sljedećom, ova, znači ovdje, ovdje tačka je ovdje, sad ću se trupati, znači ova tačka je tu, ovdje, evo tu tačke, sljedeća tačka je ova, ovdje je ova, to je ovdje, ovdje sad dolazi ova tačka, ovdje, to mi je već možda čak lakše da ne crtam uopšte ovdje, pošto se lako može izbrojati ovi milimetri, evo ovdje, evo ove karakteristike, i ovdje sad dolazim znači na 5. milimetru, nam je ova tačka, evo je, ova ovdje dođe na 5. na 3,8, znači na 4. evo ovdje. Evo to se nazire jedna karakteristika koja ima potpuno dobar izgled. Znači spojit ćemo ovdje ovako. Karakteristike ne treba spajati, odnosno tačke ne treba spajati bukvalno pravim linijom, nego znači ima taj oblik, znamo koji treba da ima. Znači vam u screenu bude lakše. Znači došla je tačka odnosno karakteristika u zadnju tačku, nikad se ne ostavlja u zadnjoj, malo se produži da nastavi slijed svoj normalni. Jer da smo još mjerili, da smo još smanjivali otpor, struja bi naglo rasla i negdje tamo pri otporu 0 bi se spojila u beskonačnosti, što je naravno nemoguće. Znamo da nam je granica ovdje bio otpornik, maksimalna struja kroz otpornik i mi smo upravo išli s tom strujom čak malo iznad. I ovamo, evo je, ovdje ćemo isto produžiti, znači negdje u beskonačnosti će se beskonačnom otporu nema struje, što znamo mjesta. I ovdje još napišemo I jednako F od R i ova karakteristika je gotova. To bi bilo to. Doviđenja. To bi bilo sve. Doviđenja.